Dobro, gdje je on? Ko? Naš sin gdje je? O, probudio se ljepota. Jednom kad odlučimo voljeti... Sram te može biti. Cijelu si familiju osramotio. One voljene... Što Bog združi, neka čovjek ne rastavi. Nikad ne smijemo ispustiti iz vida. Rekla sam ti da ćemo večeras biti malo odvojeni. I bit ćete. Za uvijek. Zlatni dvori. Od ponedjeljka do srijede nakon serije Tuđi život na Novoj TV.